Evo, dobar dan svima. Sve vas lijepo pozdravljam. Ja sam Jozefina Čurković, urednica za likovnu kulturu i likovnu umjetnost u školskoj knjizi. Danas ću vam predstaviti nove udžbenike iz likovne umjetnosti. Prije svega hvala vam što ste nam se pridružili u ovo vrijeme u koje vjerujem da ste svi jako zaposleni i nadam se da ćete danas bolje upoznati i sa našim udžbenicima i sa svim popratnim materijalima, odnosno podrškom koju smo vam uz njih pripremili. Vidim da neki već pišu u chat. Ja bih vas zamolila, ako netko slučajno ima problem sa slikom ili zvukom, da odmah na početku riješimo te tehničke probleme. Možete napisati poruku u chat, pa će se kolega iz IT službe pozabaviti s time. Čini se da je sve u redu za sada. Samo malo. Da, uključen je ton. Vidim da gospođa Snježana piše da me ne čuje. Ja vas molim, evo, kolega će provjeriti o čemu je riječ. A ja ću nastaviti, odnosno krenuti sa prezentacijom. Dakle, neće trajati pretjerano dugo. Predstavit ću vam ukratko koncepciju udžbenika, njihovu utemeljenost, odnosno vezu sa novim predmetnim kurikulumom, od toga ćemo nekako i krenuti. I onda ćemo se malo prebaciti zapravo na istraživanje naših digitalnih platformi i digitalnih sadržaja. Evo, ispričavam se što prekidam, kolega vam je ubacio poruku u chat, pa ćete, ja se nadam, ovaj problem sa zvukom kogod ga ima riješiti. U svakom slučaju, da, pogledat ćemo malo naše digitalne sadržaje i na kraju krajeva podršku koju smo vam pripremili. Ja ću vas zamoliti, možete naravno tijekom cijele prezentacije pisati pitanja u chat, međutim ja ću nekako nastojati pratiti ipak strukturu prezentacije koju sam si zadala, tako da bih na pitanja odgovorila na kraju i možemo se malo porazgovarati, razmijeniti ovoga mišljenja i iskustva. A s nama je danas u chatu i Vesna Mišljenović, jedna od naših autorica, tako da vjerujem da će i Vesna, ako bude mogla odgovoriti na neka vaša pitanja, vam to napisati. Pa evo, možemo, kažem, krenuti na prezentaciju. Pretpostavljam da ste, ako ništa, onda barem negdje u našim videima, na našem školskom portalu, na e-sferi, već vidjeli naslovnice ovih udžbenika. Dakle, riječ je o udžbenicima za drugi i treći razred gimnazije. Likovna umjetnost 2 i likovna umjetnost 3, vrlo jednostavno. Malo, evo ga. Ono što za početak treba reći je da su udžbenici, dakle, odobreni od Ministarstva znanosti i obrazovanja za uporabu u svim školama. Osim udžbenika, dakle osim tog nekog glavnog nastavnog alata, pripremili smo već jedan dio i pripremamo kontinuirano i nadograđujemo cjelokupnu podršku za nastavnike, a ono što će vam biti, ja vjerujem, jako važno i sigurno od velike koristi i pomoći će vam da uštedite svoje vrijeme, je svakako i to da je sve za pripremu i izvođenje nastave zapravo pohranjeno na jednom mrežnom mjestu, na digitalnoj platformi, o čemu ćemo nešto više reći kasnije. Ja ću vam pokazati kako to izgleda, kako možete doći do materijala i kako ih na kraju krajeva, odnosno kako se njima koristiti. Ja bih za početak, zapravo prije nego što prijeđemo na specifikacije i koncepciju udžbenika, da se vratimo malo sad već skoro 2 godine unazad na naš predmetni kurikulum. Ovdje je evo jedna grafikica koja zapravo pokazuje nekakvu jezgru tog kurikuluma, odnosno njegov fokus. Kao što vidite, tu su 3 kurikulumske domene koje se preklapaju i u središtu se nalazi upravo naš učenik.
Izvođenje nastave i poučavanje i učenje treba dakle počivati na procesima koji su u ovom krugu oko domena, dakle istraživačkom radu, rješavanju problema, inovativnosti, kritičkom mišljenju i na kraju krajeva artikulaciji zapravo tog mišljenja. To su sve procesi koje suvremena nastava likovne umjetnosti treba poticati i osnaživati zapravo učenike da te vještine savladavaju kroz ovaj nastavni predmet. Dakako, sa samim kurikulumom imamo u startu jednu pomalo, tako bi mogla reći, nezgodnu situaciju, a to je da je kurikulum jedan dokument koji objedinjuje predmete likovne kulture i likovne umjetnosti, odnosno jedan je kurikulum za osnovnu i srednju školu. Mi svi vrlo dobro znamo da se zapravo ti nastavni predmeti dosta razlikuju. Znamo da je u osnovnoj školi, odnosno nastavi likovne kulture, pretežno naglasak na ovoj prvoj domeni stvaralaštva i produktivnosti, odnosno učenik se u nastavi prvenstveno upoznaje sa likovnim tehnikama, dakako on razvija i nekakav kritički stav, opisuje svoj doživljaj, uči se procesu autorefleksije, samoprocjene, dakle vrednovanja iz svog i radova svojih razrednih kolega, dok je umjetnost u kontekstu nužno manje zastupljena. U srednjoj školi je naravno upravo ta umjetnost u kontekstu, upravo su doživljaj i kritički stav nekako u fokusu nastave. A ono što se naglašeno mijenja u odnosu na stari nastavni plan i program je to da zapravo se udžbenici više ne strukturiraju oko stilskih razdoblja, dakle nemamo strogu kronološku podjelu kao što je to bilo prethodno, nego se koncentriraju oko određenih tema na kojima se onda tumače primjeri iz različitih stilskih i vremenskih razdoblja. Odmah ću napomenuti, dakle spomenula sam već Vesnu koja je s nama u chatu. Autorice su udžbenika Jasna Salomon, Mirjana Vučković i Vesna Mišljenović. Moj jedan krasan tim autorica s kojima je divno raditi i koji su zaista, ja bih rekla, napravile sjajan posao tako što su u oblikovanju sadržaja obuhvatile sve zahtjeve novog predmetnog kurikuluma, a ujedno ga zapravo i prilagodile nastavniku i izvođenju nastave koliko je god to bilo moguće. Sa druge strane, ovdje na slajdu vidite i popis naših suradnika, bilo da je riječ o recenzentima ili suradnicima koji su izrađivali materijale za našu podršku i za dodatne digitalne sadržaje. Ja vjerujem da su neki od njih i sada da prate webinar, tako da im se ovim putem isto zahvaljujem, iako smo u redovnom kontaktu. Također, treba napomenuti da su svoj doprinos dali, evo, i samo malo. I različiti muzeji, galerije, arhitektonski biroji, samostalni umjetnici, umjetnički kolektivi koji su nam ljubazno ustupili reprodukcije svojih radova, odnosno autorske fotografije, da zapravo vizualno oplemenimo udžbenik i podignemo ga na neku najbolju moguću razinu zapravo sa te strane. Ovdje su navedeni neki od njih. A ja bi sada savjetovala da nakon ovog uvodnog dijela zapravo prijeđemo generalno malo na da da, da zađemo malo dublje u priču o udžbenicima. Dakle, kao što je već rečeno, uz udžbenik tu su i dodatni digitalni sadržaji kojima ćemo se posebno u jednom dijelu prezentacije posvetiti i detaljna cjelokupna podrška kroz cijelu nastavnu godinu. Ono što je jako važno naglasiti je da školska knjiga ne samo u pogledu likovne umjetnosti, nego i zaista za sve nastavne predmete i kod svih svojih udžbenika nastoji biti
stalno na raspolaganju kao podrška, bilo emocionalna, bilo ova materijalna, dakle, kako bi vas pratila kroz cijelu nastavnu godinu i kako bi pomogla da se svi zajedno nekako suočimo i izborimo sa izazovima koji je pred nas postavio prvo novi kurikulum, a drugo sada i ova situacija u kojoj se svi nalazimo. Već smo prije neka 2 tjedna, ja vjerujem da ste bili prisutni, barem neki od vas, i na prošlom webinaru, kada sam baš pričala zapravo vezano i za vrednovanje na daljinu. I tu bih vas još jednom podsjetila da na našoj e-sferi možete pronaći u onoj rubrici koju sam vam pokazivala prošli put podršku vrednovanju na daljinu. To vam sada neću pokazivati, budući da ćemo dosta kasnije ići na e-sferu, pa onda možemo pogledati u tom navratu. Naša suradnica Marija Matić pripremila je zaista zanimljive interaktivne prezentacije, odnosno projektne zadatke koje možete vrlo jednostavno preuzeti na e-sferi, prilagoditi ih svojim učenicima, svom načinu rada, nešto malo oduzeti, nešto malo dodati. Međutim, nadam se evo da će vam pomoći i u vrednovanju na daljinu, a sa udžbenicima za drugi i treći razred se nadamo i vjerujemo da ćemo vam pomagati i u narednoj školskoj godini po svim stavkama. Ja bih sada evo krenula malo, dakle, na specifikacije udžbenika. Već sam napomenula da su udžbenici odobreni, dakle sada više nećemo imati ogledne primjerke. Pripremamo ih upravo za finalni tisak, dakle kako bi bili spremni za vas ove jeseni. Što se tiče koncepcije udžbenika, prije svega bitno napomenuti da je sam kurikulum pred autore i urednike udžbenika za likovnu umjetnost postavio zapravo dosta veliki izazov, budući da su dane više okvirne teme i u principu je te udžbenike trebalo jako dobro promisliti, strukturirati i kako bi se pokrilo, dakle, sve što zahtjeva predmetni kurikulum, a kako bi opet s druge strane bilo prilagođeno stvarnim potrebama nastavnika. U udžbenicima i sadržaju udžbenika, to smo naglasili i u predgovorima zapravo u oba naslova. Udžbenik smo zamislili kao jedan katalog ideja. On je, dakle, svaki strukturiran prema određenim temama. I dani su primjeri koji počivaju na vođenom promatranju. Međutim, naravno da je udžbenik prilagodljiv i potrebama, odnosno nekakvim specifičnostima vašeg razreda, vaših učenika, vašeg tog, na kraju krajeva, i malog kolektiva. I da je na vama da odaberete koje ćete primjere obraditi. Dakle, ne morate ih obraditi sve. I u samom kurikulumu stoji kako je zapravo su i primjeri i teme relativno izborni, mogu se slobodno kombinirati i nastavnik sam može odabrati ili dijakronski ili sinkronijski pristup. Dakle, zapravo ono što novi kurikulum donosi možda najočitije je nekakva veća sloboda za vas u izvođenju nastave. A mi smo, osim u pripremi udžbenika, vam nastojali tu pružiti, dakle, podršku i sa dodatnim materijalima koje ću vam kasnije pokazati. Ono na što smo poseban fokus stavili jest da udžbenike, dakle, čitavu seriju oplemenimo suvremenim primjerima, primjerima suvremene umjetničke prakse, arhitektonske prakse i produkcije, urbanizma, dakle, i to ćete vidjeti i kada budemo sada listali malo udžbenik digitalno, jeli, a i kada, vjerujem, budete koristili udžbenike u nastavi. Uvijek krećemo sa tim pristupom da polazimo od primjera koji je možda nešto bliži učeniku. Nastojimo, kažem, dati dostojan ovoga prostor novim medijima, suvremenim umjetnicima, mladim umjetnicima i zapravo nekoj našoj domaćoj umjetničkoj baštini i produkciji.
I ono što je očito, ja vjerujem, sa svake stranice udžbenika, ako bacite pogled na bilo koje pitanje i zadatak, jest da smo se fokusirali na aktivne metode učenja, dakle na istraživački rad, na iznalaženje nekih novih rješenja, na proučavanje, promišljanje konteksta umjetnosti i promatranje zapravo generalno umjetnosti kao jednog integralnog dijela svih ljudskih zajednica i ljudskih života i to u različitim uvjetima koji su pred nas postavljeni. Samo malo. Evo sad sam ovdje zapravo samo izvukla uvodne stranice. Prvo ću nešto kratko reći o udžbeniku Likovna umjetnost 2. Vjerujem da znate da je okvirna, odnosno krovna tema koju je postavio predmetni kurikulum Čovjek i prostor, odnosno u drugom razredu naglasak je na arhitekturi i urbanizmu, te prožimanju arhitekture i skulpture, slikarstva, odnosno onom što smo mi nazvali urbanom umjetnošću u ovom poglavlju. Ono što je jako bitno naglasiti, kao što sam već i rekla, dakle, udžbenik daje jedan relativno široki pregled primjera, ali ono što nam je bio nekakav cilj je da zapravo postavimo jasnu strukturu, da postavimo jasno poglavlja i da se vi i učenik u tom udžbeniku možete jednostavno snaći, da znate gdje vam je što. Iz tog razloga smo i u samom grafičkom prijelomu izbjegavali nekakve suvišne grafičke elemente i dakle svu smo nekakvu pozornost zapravo posvetili upravo tom vizualnom kvaliteti reprodukcija i nekako tomu da zapravo sav tekst koji u udžbeniku imamo bude povezan sa nekim likovnim primjerom. Tako da evo, nemamo te nekakve situacije gdje se priča o nečemu što učenik ne može vidjeti. Ove su nam uvodnice u udžbenik za drugi razred posebno drage, budući da smo kod njih stavili fokus upravo na hrvatsku produkciju, pa evo imamo na prvoj osnovnu školu Veli Vrh u Puli, na drugoj nam se nalazi jedna vizura Dubrovnika zapravo iz zraka, na trećem je Vasko Lipovac i njegovo plavo stablo u Splitu, zatim imamo Dinka Peračića i Tržnicu u Vodicama, Šibensku katedralu i na kraju Centar Zamet. Kažem, zahvaljujući našim suradnicima i kolegama smo zapravo i ove lijepe fotografije nabavili. Što se tiče likovne umjetnosti 3, u trećem razredu tema je umjetnost i tumačenje svijeta, što je samo po sebi relativno zahtjevno i dosta zapravo jedno široko područje. Mi smo udžbenik u skladu sa zahtjevima i temama koje su dane predmetnom kurikulumu podijelili dakle na pet cjelina. U prvoj se obrađuje umjetničko djelo i kult, u drugoj odnos umjetnosti i religije, zatim odnos umjetnosti i filozofije, umjetnosti i znanosti i posljednju smo cjelinu udžbenika zapravo posvetili jednom više ovako narativnom dijelu koji se bavi složenošću umjetničkog dijela kroz nekoliko primjera iz domene slikarstva, arhitekture i urbanizma. Ono što je za nastavu prema udžbenicima školske knjige važno napomenuti jest da je želimo temeljiti dakle na relevantnim primjerima, na vođenom promatranju i uskladiti sa potrebama suvremenog korisnika. Već sam spomenula da se fokusiramo na aktivne metode učenja, pa tako i u tiskanom i u digitalnom sadržaju. Ono što će, ja vjerujem, učenicima pomoći u ovladavanju sadržajem udžbenika i temama i likovnim pojmovima, terminologijom, dakle svime onime što se zapravo od njega traži, su vjerujem i ti digitalni sadržaji. A do digitalnih sadržaja ćemo sada uskoro i doći. Ovdje sam izvukla jedan
jedan spred, jednu duplericu iz udžbenika za drugi razred. Evo ovdje se konkretno je riječ o ISI Megaron arhitektonskog biroa ProArh. Pa ćemo ovdje sada skočiti na e-sferu i malo ćemo zapravo prelistati taj naš udžbenik za drugi razred. Da vam pokažem u sadržaju jednu zanimljivu stvar. Kasnije ćemo se vratiti na DDS-ove i pokazat ću vam na koji način funkcionira pristup e-sferi. Sad bih samo htjela napomenuti da evo ovdje u uvodnom dijelu u sadržaju imamo i dvije dodatne cjeline koje smo procijenili da možda su malo zahtjevnije za ovaj obvezni dio udžbenika, te smo ih onda prebacili u ovakve listalice također koji su online. Njima relativno jednostavno možete pristupiti i koristite se njima kao i standardnim udžbenikom. Dakle, to su kao mali separati zapravo kojima možete pristupiti klikom na ove kodove. A kako bismo nekako pojednostavili zapravo smještanje ovih svih likovnih primjera, odnosno primjera arhitekture urbanizma koje dajemo konkretno u ovom udžbeniku, na početak u sadržaj stavili smo vam i poveznicu, odnosno taj mali naš kod, na lentu vremena, koju isto tako učenik može otvoriti, vidite, i putem DDS-a. Ja ću sada samo pogasiti sve ove i kojom se, dakle, jednostavno možete kretati u 2D ili ovako u 3D obliku. I dakle, tu su zapravo posložena, strukturirana sva nekakva vremenska i stilska razdoblja. Bitno je napomenuti da recimo evo klikom na jednu ovu sličicu, na jedno razdoblje, se također otvara okvir koji daje nešto više i fotografija i podataka u pojedinom razdoblju i na taj način zapravo se kroz ovo jedno interaktivno sučelje učenik može nekako zapravo smjestiti u vremenski prostorni kontekst sve te primjere i koji se kroz teme tumače u udžbeniku. Evo ga, sad smo pogledali lentu. Vraćamo se prezentaciji. Kako funkcioniraju ti naši kodovi sam vam već, vjerujem, prošli puta pokazivala. Vrlo je zapravo jednostavno. I to ću vam evo pokazati. Je. Dakle, udžbenici školske knjige, vjerujem da ste možda već to i čuli, su jedini udžbenici iz kojih izravno pristupate digitalnom sadržaju. Upravo sam vam sada pokazala kako to izgleda klikom na kod, dok je za učenike predviđen pristup skeniranjem tog istog koda. Dakle, na Google Playu i na App Store-u vrlo jednostavno učenici mogu na svoj tablet i pametni telefon preuzeti aplikaciju e-sfera s pomoću koje onda skeniraju ove kodove iz tiskanog udžbenika i automatski se na zaslonu njihovog pametnog telefona, odnosno tableta, pokazuje određeni digitalni sadržaj. Upravo to, dakle, taj direktan izravan pristup digitalnom sadržaju omogućava neometano učenje i sigurno okružje za učenike, jer znamo zapravo da kada vi svoje učenike uputite u domenu, u sferu interneta, jako je puno tu distrakcija i nekako smo u promišljanju svojih digitalnih materijala i svoje digitalne platforme na kraju krajeva nastojali zapravo eliminirati sve te distrakcije kako bismo ponudili najizravniji i nekako najadekvatniji pristup digitalnom sadržaju. Udžbenici školske knjige dostupni su ne samo na e-sferi, nego i na mađarskoj platformi Mozabook. U principu
Jedna i druga platforma imaju značajne prednosti i neke funkcionalnosti koje mogu uvelike olakšati i samo izvođenje nastave, ali i učenje zapravo od strane vaših učenika. Već smo spomenuli te nekakve funkcionalnosti e-sfere. To je prije svega jednostavan pristup, dakle samo skenirate ili kliknete u digitalnoj listalici. Učenici, također to treba napomenuti, prilikom skeniranja ne trebaju unositi nikakve podatke, dakle ne trebaju se ulogirati, nego direktno tom sadržaju pristupaju. E-sfera je savršeno usklađena sa hrvatskim kurikulumom, dakle i sa našim udžbenicima. I taj sadržaj je pripremljen od strane naših urednika, autora, suradnika, dakle cijelog našeg tima koji marljivo radi na svim ovim sadržajima. Na e-sferi se također nalazi kompletna metodička podrška u digitalnom obliku koju jednostavno možete također preuzeti. Platforma Mozabook je zapravo idealna za nadogradnju udžbenika sa vlastitim sadržajem, vježbama, kvizovima, prezentacijama i slično. Ono što je posebno zanimljivo vezano za Mozabook je zapravo su integrirani interaktivni sadržaji, to ću vam također pokazati. Sad ćemo se malo vratiti unazad, pa ću vam pokazati kako funkcionira taj naš kod, kako funkcionira e-sfera. Evo ga, kliknuli smo na kod. I kao što vidite, dakle, dolazimo automatski na digitalni sadržaj. Ovdje gore se nalaze različite rubrike. Kod trećeg razreda svjesne zapravo da je predmetno područje relativno kompleksno, smo napravili i ovu rubriku u kojoj smo izdvojili nekakve osnovne pojmove koji se pojavljuju u tekstu udžbenika i malo ih detaljnije pojasnili, tako da nekako učeniku zapravo uvijek mogu biti maleni podsjetnik, a na kraju svih udžbeničkih cjelina također učenik može pronaći i ove tablice za samo vrednovanje s pomoću kojih zapravo jednostavno može procijeniti koliko je, u kojoj mjeri je usvojio sadržaje određene cjeline. Tako funkcionira e-sfera. Dakle, klik i tu smo. Ovdje sam vam na ovom slajdu, pošto ćete prezentaciju kasnije dobiti, ostavila samo poveznice. Ovdje možete direktno pristupiti svim udžbenicima iz serije na e-sferi i možemo otići sada zapravo tu da vidimo. Evo ga. Ovdje će nam se sada, dakle, osim udžbenika za drugi i treći razred, otvoriti i udžbenik za prvi razred koji doduše ove godine ne birate, ako sve bude dobro. Dakle, odabiremo likovnu umjetnost i kao što vidite, ovdje klikom na poveznicu možete prelistati sve udžbenike, dok klikom na podršku zapravo ćete dobiti pristup metodičkim materijalima. Na drugoj poveznici možete, ukoliko želite, fizičke primjerke naših udžbenika, dakle da ih imate onako i u rukama, možete ispuniti kratak upitnik. Vjerujem da sam vam to spomenula na prošlom webinaru i u svakom slučaju će vam udžbenici fizički, je li biti dostavljeni na kućnu adresu ili adresu škole. Sad kad sam vam malo pokazala e-sferu, htjela bih da pogledamo zapravo i Mozabook. Pa ćemo se sada prebaciti na to. Dakle, u listalici Mozabooka jednako kao i na e-sferi možete otvoriti sve naše udžbenike. A ono što je jako važno napomenuti ovdje, a sigurno vidite ove male narančaste globusiće koji se nalaze pored naših kodova, jest da su Mozabook i sfera zapravo potpuno povezani. Dakle, vi iz Mozabooka klikom na ovaj link možete automatski pristupiti sadržaju na e-sferi,
tako da imate zapravo zatvoren cijeli krug i možete upotrebljavati na nastavi, odnosno tijekom nastavnog sata i ovu listalicu. Ono što bih vam još htjela pokazati, što sam napomenula, za Mozabook su dakle, ti interaktivni materijali. Mi smo udžbenike sa njima već obogatili jednim dijelom, da kako vi kao u procesu uređivanja možete dodavati i druge materijale. Na ovim malim ikonicama sa natpisom 3D, u principu ono što vi otvarate su 3D modeli raznoraznih građevina koji su, evo, posebno za drugi razred na primjeru kojeg pričamo sada, zapravo jako zgodni i ipak dodaju jednu dodatnu dimenziju iskustvu određene strukture, prostornih odnosa koje vaš učenik može tijekom nastave dobiti. Kao što vidite ovdje dolje, dakle, možemo se malo prošetati kući. Uzela sam nju jer je baš jako lijepa cijela priča i zapravo se može relativno dobro doživjeti tom šetnjom neki prostorni odnosi koji su nam konkretno u tumačenju ove arhitekture jako bitni. Stvar kada je riječ o šetnji funkcionira zapravo vrlo slično kao Google Maps. Vidite da sad bježi, da imamo ovaj mali znakić koji nas dalje vodi kroz i zapravo daje učeniku, jel, mogućnost da istraži različite razine. Možemo ovdje otići i do samoga slapa po kojem je, evo, kuća dobila ime. I ono što možete također napraviti, vratit ćemo se sada na prikaz u cjelini. Dakle, evo, uzmimo za primjer da tumačite nekakve tlocrtne oblike. Možete također taj prikaz i zaustaviti na način, evo ga, da ovdje pokrenite opciju crtanje i onda imate mogućnost da jednostavno svojim kursorom zapravo zaokružite određene dijelove, uputite učenike na, ne znam, nekakav zadatak vezan uz određeni dio kuće i slično. Dakle, vrlo je u principu jednostavno za korištenje, a može dosta doprinijeti izvođenju nastave. Evo ga, to je bilo to za Mozabook. A vratimo se na samu prezentaciju. Dakle, zapravo sa našim udžbenicima dobivate na korištenje obje te platforme. One su, kao što sam objasnila, povezane i svaka od njih ima neke svoje posebnosti i prednosti za koje vjerujem da će vam uvelike biti od koristi. Što se tiče dodatnih digitalnih sadržaja na e-sferi, oni su zapravo koncipirani kao proširenje sadržaja u udžbeniku, međutim ne u tolikoj mjeri kroz nekakav dodatan tekst, nego kroz dodatne zadatke za učenika, kroz pitanja i naravno kroz reprodukcije i galerije reprodukcije i videozapise koje u udžbeniku naprosto nemamo mogućnost u tolikoj mjeri postaviti. Dakle, a znamo i sami da nam je gledanje od presudne važnosti. Tamo imate mogućnost da kako i povećanja tih reprodukcija i slično. Nadalje, tu su interaktivni kvizovi i igre, koji su također jedna metoda zapravo i ponavljanja, ali i usvajanja sadržaja i terminologije na jedan učenicima blizak način, na jedan interaktivan način. Evo, jedan 3D model sam vam već pokazala. Kao što sam rekla, udžbenike smo već sada obogatili sa više od 30 interaktivnih 3D modela. Pokazala sam vam također i tablice za samovrednovanje, te sažetke nastavnih jedinica koje sve učenici mogu pronaći na e-sferi, dakle jednim klikom uz multimedijalni sadržaj Mozabooka. Evo, mislim da smo to otprilike sada sve savladali. Da vidim samo ako ima nekih pitanja. Vidim da vam kolegica sve
odgovara in real time. To mi je drago. Slobodno kažem, ako nešto nije jasno, možemo se kasnije vratiti, protumačiti, pogledati, nije nikakav problem. Evo, kažem, nakon ovih sad nekih specifičnih stvari dolazimo, vezano za udžbenik, dolazimo i do podrške za nastavnika. Ono što nam je jako bilo važno je da vam ta podrška bude dostupna jednim klikom, da je možete jednostavno pristupiti i iz tog razloga vam se također sve nalazi na e-sferi. Ono što smo pripremili su godišnji izvedbeni plan, dakako, tematska planiranja po udžbeničkim cjelinama, zatim imamo pojedinačne scenarije za nastavne satove. Imamo za treći razred, s obzirom na generalno temu i teme koje jesu malo kompleksnije i zapravo ih je relativno, nije ih toliko jednostavno možda rastumačiti u ovom ograničenom vremenu kojima vam je svima na raspolaganju, dakle, vezano za satnicu. U likovnu umjetnost imam. Napravili smo dakle i uvodne zadatke za sve cjeline sa malim izlaznim karticama za vrednovanje koje se bave onako generalno zapravo jednom temom i PowerPoint prezentacije za sve udžbeničke jedinice. Sad ću vam ja pokazati opet kako to izgleda. Idemo opet malo na e-sferu. Vidite da se stalno vrtimo po e-sferi, po Mozabuku. Pokazat ću na primjeru trećeg razreda za sad. Trebam napomenuti da još nemamo dakle sve, sva tematska planiranja i pripreme. Oni su sada u procesu nastajanja. Radimo ih hitro i punom parom i nadamo se da ćemo što prije imati sve gore, a svakako će dakle biti do početka školske godine spremne. Dakle, kada otvorite udžbenik na e-sferi, kao što sam već pokazala, imate sve strane izbor svih nastavnih jedinica. Dakle, to je isto jedan način na koji možete pristupiti ako vam se ako nemate sada volju listati kroz udžbenik, vam treba nešto iz neke nastavne jedinice, tu možete zapravo kao u nekom sadržaju pristupiti direktno. A ovdje su vam zapravo svi materijali za podršku. Možete ih spustiti na ovaj način, dakle tako što ćete samo kliknuti na prikaži popis i ono što je dosta dobro je da možete preuzimati ih pojedinačno, ono što vam je potrebno, ili možete preuzeti ovdje sve u toj jedinici, a treća je opcija da jednostavno sve materijale preuzmete odjednom. Ovdje su nam dakle uvodne vježbe. Sad ću vam pokazati evo kako to izgleda na jednome primjeru. Dakle, jednostavno klikom na ovaj mali malo. Sad nam je to pobjeglo na drugi ekran. Pa ću prebaciti. Da vidite kako izgleda dakle jedna uvodna vježba. Doslovno vam je raspodijeljena po koracima gdje se savjetuje na koji način oformiti taj uvodni sat u cjelinu, koja pitanja postaviti. A u drugim segmentima, dakle kao što vidite, imamo tu i radni listić za učenika, imamo i upute za nastavnika sa nekim sugestijama i jednu kratku izlaznu karticu koju možete onda nakon sata recimo poslati učenicima ili mailom ili postaviti u vašu virtualnu učionicu i slično. To je to vezano za aktivnosti za tematske dane, za sada smo ih tako nazvali. Također, s obzirom kažem, na neke te kompleksnosti pripremili smo i prijedloge za vrednovanje, dakle prijedloge vrednovanja učeničkih postignuća koje vi možete upotrijebiti kao neku vrstu ili ispita ili ih jednostavno kažem, preuzeti, prilagoditi svojim učenicima ili te zadatke dati na način da ih rasporedite, da na temelju tih zadataka zapravo vježbate tijekom svih sati u cjelini. Evo ga, dakle, to izgleda ovako.
Napominjem još jednom da su svi materijali dakle napravljeni u Word dokumentu, tako da sve ono što preuzmete ovdje na eSferi vi možete vrlo jednostavno personalizirati, prilagoditi potrebama svojeg razreda, afinitetima vaših učenika, možete ih prenamijeniti za učenike koji možda imaju veći interes ili se spremaju za državnu maturu i slično. U principu, evo, funkcionira dakle na taj način, relativno jednostavno, intuitivno i uvijek vam je na dohvat ruke. Sad što se tiče prezentacija, pokazat ću vam na jednom primjeru za prvi razred, budući da su nam za drugi i treći sad trenutno u pripremi. Pokazat ću vam zapravo koji je princip po kojem su napravljene PowerPoint prezentacije. Dakle, one su strukturirane također prema udžbeničkim jedinicama. Ono na čemu smo zapravo fokus stavili su opet reprodukcije, da ih sve imate u digitalnom obliku. Tu su izvučeni samo osnovni nekakvi pojmovi koji mogu biti podsjetnik i vama i učenicima tijekom ponavljanja, ukoliko ih odaberete sa njima podijeliti. Tako da smo se potrudili u tim prezentacijama da sve one primjere koje imate u udžbeniku imate ovako već gotovo i u digitalnom obliku, potpisane sa izvučenim osnovnim pojmovima, najbitnijom terminologijom iz cjeline. Sad ću malo ovo ubrzati, samo da vam pokažem da drugi dio prezentacije, a njega ćete prepoznati po tome što evo, vidite ovdje su naslovi i generalno tekst je malo sivo pobojan. To su dijelovi koji se nalaze u dodatnom digitalnom sadržaju. Tako da vam i vizualno zapravo to dvoje može biti odijeljeno i sami možete odabrati hoćete li i koliko ćete tog digitalnog sadržaja, odnosno primjera koji su dani tamo, obraditi na nastavnom satu, koje ćete, kako ćete, sve sami sebi možete, kažem, prilagoditi. Prezentacije su također, naravno, isto editabilne, tako da tu imate potpunu slobodu koju vam je eto i novi kurikulum obećao. Međutim, evo ja se nadam i vjerujem da ipak će vam ovi materijali zapravo pomoći, posebno koliko ste u prelasku iz starog programa na novi, da će vam pomoći da strukturirate nastavu, organizirate i pripremite nastavni sat, tako da biste zapravo više vremena mogli posvetiti upravo radu sa učenicima i kako biste se mogli fokusirati i preorijentirati upravo na te aktivne metode učenja, na učenika u nekakvu u središtu zbivanja, kako bi vaša učionica i razred mogla postati jedno ugodno mjesto diskusije, istraživanja, projektnog razmišljanja i generalno kažem, aktivnog načina izvođenja nastave i samog učenja od strane učenika. Za kraj sam samo stavila napomenu o odabiru udžbenika. Znate i sami da nas u svibnju očekuje odabir udžbenika za drugi i treći razred. Međutim, htjela sam tu samo napomenuti da se prvi razred ne bira ponovno. Dosta tu zna biti zabune, međutim, svi razredi, dakle, i u osnovnoj i u srednjoj školi, koji su bili u odabiru prošle godine, sve ove godine neće birati ponovno. Evo, kažem, to sam čisto napomenula, samo da imate na umu, budući da smo dobili zapravo dosta upita nekih kolega koji bi htjeli možda odabir. I u principu, mislim da sam došla sad negdje do kraja. Htjela bih vas sad pozvati ako nešto nije bilo jasno ili sam možda nešto preskočila, propustila, da mi svakako napišete u chat.
Ako imate kako pitanje, što se tiče, vidim da je sad netko napisao, odnosno prije nekog vremena već, gospođa Mirela je pitala može li dobiti udžbenik za treći razred? Može, da. Vratit ćemo se sada malo na onaj prethodni slajd. Evo ga, tu sam vam dakle postavila ove poveznice. Sada ćemo otići, evo, upravo vam je kolegica linkala to u chat. Evo, dakle, vrlo jednostavno možete ispuniti upitnik, tu se izjasniti da želite tiskane inačice udžbenika. Možete odabrati na koji način će vam biti one dostavljene. Dakle, želite li da vam se dostave bezkontaktnom dostavom na kućnu adresu ili u školu. Unijet ćete svoje podatke koji su nam potrebni za dostavu i jednostavno slanjem na gotovo možete vrlo, vrlo skoro očekivati udžbenike na svojoj adresi. Naravno, dostupni su vam digitalno, treba iskorištavati sve mogućnosti koje nam digitalne platforme i koje nam novi mediji zapravo i globalna umreženost donose. Međutim, ja vjerujem i znam da mnogi od vas sigurno vole imati taj fizički primjerak u svojim rukama, pa smo evo se potrudile da vam i to omogućimo. Treba napomenuti dakle da su ti udžbenici ogledni primjerci i određene izmjene u njima su napravljene nakon što su otisnuti, u smislu toga da je recimo udžbeniku za treći razred određen dio sadržaja ipak izdvojen iz tiskanog udžbenika. Dakle, on je zapravo nešto malo kraći nego što ćete ga možda vidjeti, ali ćete sad dobiti jedan potpuni pregled. Ivona pita, imate li u planu novi udžbenik za predmet kulturno-povijesna baština Hrvatske za program hotelijerske i ugostiteljske struke? Hvala vam na tom pitanju i to je dobro pitanje. Svakako imamo u planu, međutim, kurikulum koji je donesen dakle, u siječnju 2019. godine za predmet likovne umjetnosti zapravo se odnosi samo na gimnaziju. Tako da mi sada smo još u očekivanju, kako bih rekla, jednog referentnog dokumenta prema kojem bi taj udžbenik uopće mogli napraviti. I to je nekakav razlog zbog kojeg nije napravljen još novi udžbenik. Međutim, ne bojte se, bit će, kažem, čim malo riješimo tu situaciju, jer naprosto moramo i dakako uskladiti sa strukovnim kurikulumom. Bit će sigurno i bit ćete naravno obaviješteni. Vidim da vam je kolegica već napisala da se možete javiti na kontakte koje vam je poslala. Ja vas svakako pozivam da se javite. Možete se javiti direktno meni. Mail vidite ovdje na posljednjem slajdu. Možete se javiti na naše generalne adrese za podršku učiteljima. Pozivam vas također da pratite nas i na Facebooku na školskom portalu. Možete pratiti i naš YouTube kanal gdje stavljamo sve video materijale koje pravimo. Svakako još jednom napominjem da nastava na daljinu još uvijek teče i mi za vas imamo spremne materijale, možete ih pronaći na e-sferi. Mislim da smo sad već malo previše produžili, pa bih ako nema više pitanja, vas pozdravila. Zahvalila se svima na sudjelovanju. Kao što je kolegica rekla, dobit ćete prezentaciju sa svim poveznicama na svoje e-mail adrese zajedno sa potvrdom o sudjelovanju. I evo, mislim da je to to. Želim vam ugodan ostatak dana i nadam se da vam je bilo korisno, zanimljivo i da ste naučili nešto novo i da ste bolje upoznali naše udžbenike. Evo, to je to od mene. Doviđenja.